Dobra večer, dobrodošli u Newsflash Glasa Amerike na hrvatskom jeziku. Večerašnju emisiju počinjemo s New Yorkom, gdje je u tijeku istraga neuspjelog bombaškog napada na Times Square. Sigurnosne kamere uhvatile su Nissan Pathfinder kad je prešao Avenue Broadway i parkirao u blizini središnjeg njujorškog trga u subotu navečer. Policija odmaknula tisuće ljudi od automobila kojim su pristupili stručnjaci za eksploziv. Pirotehničari su otvorili stražnja vrata gdje su pronašli kante s benzinom i propanom. Načelnik policije Ray Kelly kaže: očito je da je namjera bila izazivanje masakra. Na sreću, detonator napravljen od budilice i povezan s petardama nije funkcionirao. Policija, kako se vjeruje, raspolaže snimkom napadača. Trenutno pregledavamo video na kojem se vidi bijelac u 40. godinama kako pogledava prema 45. ulici. Vidi se kako skida tamnu majicu ispod koje se vidi crvena majica. Odgovorno za napad preuzeli su pakistanski talibani, no američke i pakistanske vlasti odbacile su takvu tvrdnju. Stručnjaci kažu da bomba podsjeća na eksplozivne naprave uporabljene u napadima Al-Kaide na jedan londonski noćni klub i zračnu luku u Škotskoj 2007. godine. Eksplozivno bi moglo biti na današnjoj konferenciji o neširenju nuklearne tehnologije u New Yorku. Očekuje se naime da će iranski predsjednik Mahmud Ahmadinejad pred predstavnicima 189 zemalja u Ujedinjenim narodima iznijeti prijedlog promjena postojećeg međunarodnog sporazuma te pokušati potkopati američke napore za novi krug sankcija protiv Irana zbog njegovog nuklearnog programa. Američka državna tajnica Hillary Clinton također je sugerirala takvu mogućnost. Zanimljivo je da je iranski predsjednik jedini državni čelnik koji sudjeluje u radu skupa. Pred početak konferencije na Times Square su se okupile tisuće prosvjednika koji su pozvale na potpuno nuklearno razoružanje. Svi moramo biti vrlo zabrinuti, poruka je čelnika organizacija koje brinu o prirodnom okolišu u području američke obale Meksičkog zaljeva, gdje se vide prvi tragovi dolaska velike naftne mrlje. Tu su ptice prekrivene naftom u Luizijani i uginule kornjače u Mississippiju. Savezna vlada je zabranila ribarenje duž obale dok se mrlja širi prema Floridi i istočnoj američkoj obali. Pogođeno područje obišao je predsjednik Obama, koji je poručio da će vlada učiniti sve što može kako bi se očistila onečišćena priroda. Nosimo se s velikom i potencijalno nezabilježenom ekološkom katastrofom. Predsjednik Obama je rekao da će kompanija British Petroleum, vlasnik bušotine iz koje se svakog dana izljeva 800.000 litara nafte, platiti svu ekološku štetu. Procjenjuje se da će trebati tjedni, možda i mjeseci, prije nego li se zaustavi izljevanje nafte, a do čega je došlo nakon eksplozije naftne platforme 20. travnja. Tada je poginulo 11 radnika. U međuvremenu nevrijeme je dovelo do odvajanja oko 80% posebnih zračnih zapreka koje su bile postavljene kako bi se uhvatila izlivena nafta. Američki predsjednik Barack Obama telefonski razgovarao s grčkim premijerom Georgom Papandreouom i tomu prilikom čestitao na grčkom programu reforme te na paketu pomoći što su ga odobrili Međunarodni monetarni fond i zemlje eurozone. Grčka se jutros probudila sviješću o odobrenom paketu pomoći u iznosu od 133 milijarde dolara pomoći za financijsku konsolidaciju te zemlje pod uvjetom provođenja bolnih proračunskih rezova poput smanjenja mirovina te povećanje poreza. Grci su ljutito reagirali na mjere grčke vlade vrijedne 40 milijardi dolara do 2012. godine. Radnički sindikati i oporbene stranke optužuju službenu Atenu da je prekršila obećanje o neprovođenju daljnjih proračunskih rezova. No grčki premijer George Papandreou izjavio je da je ovo jedini način za izbjegavanje kolapsa te zemlje. Ova kriza, rekao je grčki čelnik, prisilit će zemlju na reforme koje su bile odgađane desetljećima. A ovdje u Sjedinjenim Državama dva vodeća američka avioprijevoznika United i Continental objavili su ujedinjavanje u sporazumu vrijednom 3 milijarde dolara. Ovim spajanjem nastaće najveća aviokompanija na svijetu koja će imati linije do 370 odredišta u 59 zemalja svijeta, a imat će oko 144 milijuna putnika godišnje, zvat će se United. Sporazum još moraju odobriti dioničari dvije tvrtke te američko povjerenstvo protiv monopola. S ovim zaključujemo večerašnju emisiju i nadamo se da ćete nas gledati i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Doviđenja.